S pjesmom Samo mi se spava, koja je dijelom na engleskom, a dijelom na srpskom jeziku, 31-godišnji Luka Ivanović, koji nastupa pod umjetničkim imenom Luke Black, predstavlja će Srbiju na Euroviziji 2023. u Liverpoolu. Ono što je posebno zanimljivo jeste da je Luka i napisao pjesmu koju je izveo, pa će Srbija na eurovizijskoj sceni imati kompletnog muzičara. Luka je još jednom prilikom izvođenja pjesme Samo mi se spava u polufinalu srpskog izbora skrenuo pažnju na sebe sjajnim scenskim nastupom koji je pomalo bio lijen, ali sve je to dio priče koju pjesma nosi sa sobom. Naime, kako je i sam Luka objasnio, pjesma je nastala za vrijeme karantina tokom pandemije koronavirusa. Luke je pjesmu napisao iz pozicije lika iz video igre Sims, a pjesma govori o kolektivnom buđenju i kako ne treba da žmurimo na zlo. Pjesma govori o ljudima da treba da se probude jer zlo raste kada držimo oči zatvorene. Samo kad se probudimo, možemo da ih pobjedimo. Istakao je Luka Ivanović, odnosno Luke Black.